Dobar dan, počinju vijesti Vinkovačke televizije. Za sada još neslužbene informacije da će sutra u Vukovaru započeti postupak postavljanja dvojezičnih natpisa bio je povod sazivanja konferencije za novinare Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara. U postavljanju ploča nikoga nećemo spriječiti, ali ćemo jasno iskazati svoje mišljenje. Poručili su iz Stožera i istaknuli su kako imaju informacije i da je na postavljanje ploča pozvana interventna policija, te kako se Stožeru javio velik broj ljudi koji su odlučili bez obzira na eventualnu kaznenu odgovornost intervenirati ukoliko se takve ploče postave. Mi ćemo prisustvovati, biti nazočni tamo, vjerojatno zviždati, prosvjedovati protiv toga. Tuć nećemo nikoga, niti ćemo koga spričavati. Mi imamo ljudi koji su spremni da ili skinu ili pošaraju ili ne znam nija što. Ja neću ni te ljude spričavati, da se razumijemo, jer ima puno ljudi u ovom gradu kojima to smeta. Kako su i najavili traktorima, vozeći jedan za drugim, seljaci su još jedanput upozorili mjerodavne na svoje zahtjeve koje su iznijeli na maratonskom sastanku u Čemincu, a odnose se na isplatu poticaja, zakon o poljoprivrednom zemljištu, legalizaciju te mliječni paket. Na prosvjedu upozorenja okupilo se oko 200 traktora. U prometu u Vukovarsko-srijemskoj županiji nisu nikoga ometali. Držali su odstojanje tako da se vozilo bez zastoja, malo sporije. Seljaci se nadaju da će do susreta s nadležnima doći. Ukoliko ne dođe do 1. ožujka, planiraju krenuti u masovnije prosvjede. Ovo je prosvjed upozorenja i u biti poziv ministru Liniću da nas pozove na razgovor. Znači, mi nećemo danas ometati promet, zatvarati ceste, niti ikome smetati koliko god možemo, nego samo želimo ukazati da smo tu, da nas čuje i da nas primi na razgovor. Znači, mi želimo razgovarati, a ne prosvjedovati. Ovo se nikome ne sviđa, pa ni nama. Vidjeli ste kako vozimo polako, veliki razmak između vozila i vamo namo, ali još jedan put ponavljam, apeliram na vladu da malo to dođu, malo do pameti, ne znam ni kako da to kažem, i da to počnemo isplaćivati, da se taj zakon o legalizaciji poljoprivrednih objekata svede na jednu normalnu razinu, a ne da se sad to opet opljačka ljude, jer mi jednostavno te novce nemamo. U Vinkovcima se održava trodnevna radionica o održivom razvoju Vukovarsko-srijemske županije u kojoj se kombiniraju univerzalna načela održivog razvoja i lokalna problematika županije. Drugog dana radionice između ostalog govorilo se o obnovljivim izvorima energije. Inače, cilj ove radionice je poticanje razmišljanja o održivom razvoju na ovom području. Kao prvo, održivi razvoj je jedan razvoj koji se trenutno može ovdje dogoditi i ne možemo očekivati neke velike tvornice sa puno radnih mjesta kao nekada. Kao drugo, taj razvoj se može napraviti sa vašim postojećim resursima, to je prvenstveno zdrava ekološka hrana, dakle sunce i geotermalna energija, i vi ne morate tu investirati neka kapitalna velika sredstva i možete imati samo na nivou organizacije velike uspjehe. Sport. Na zagrebačkoj streljani Vrapčanski potok održan je tradicionalni 39. međudržavni susret streljačkih reprezentativaca Hrvatske i Slovenije. Izdvajamo pritom sjajan rezultat Josipa Vištice, koji je u juniorskoj konkurenciji osvojio prvo mjesto s pogođenih 587 krugova. Vištica je inače član Nuštarske Nosarije, koja je pak na juniorskom prvenstvu Vukovarsko-srijemske županije također bila prva. Uz Nosariju u konkurenciji su još bili Vukovarski Grič, Vinkovačka 1887 Lokomotiva te Vinkovci. Poluoblačno je i svježe s temperaturom od 6 Celzijevih stupnjeva. Sutra nas očekuje pretežno oblačno, povremeno uz slabe padaline. Najniža jutarnja temperatura između minus 3 i 1, a najviša dnevna od 1 do 6 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, toliko u ovim vijestima. Ponovno smo zajedno u 18 sati kada se uključujemo u emisiju Tu oko nas. Do tada ostanite uz naš program. Doviđenja.